Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Pratite Izvan okvira. Posljedice rata u Ukrajini osjećaju se na više razina, od uzdrmanog energetskog tržišta do izazivanja izbjegličke krize u Europi. Rusija je pred Vijećem sigurnosti Ujedinjenih naroda optužena i da je izazvala globalnu krizu hrane. Rusija i Ukrajina osiguravaju čak oko 30% globalnog izvoza pšenice, dok je Rusija vodeći svjetski izvoznik poljoprivrednog gnojiva. U večerašnjoj emisiji sa izvrsnim poznavateljima teme prehrambenog i poljoprivrednog sektora promotrit ćemo kako će se ti svi poremećaji opskrbe hrane odraziti u Hrvatskoj i kako bi se trebali snaći. Naši večerašnji gosti su specijalistica iz Smartera za sektor poljoprivrede i prehrambene industrije Zvjezdana Blažić. Dobar vam večer. Dobar večer. S nama je večeras i predsjednik Hrvatske poljoprivredne komore Mladen Jakopović. Dobar večer. Dobar večer. Evo, krenut ćemo malo najprije možda od žitarica, jer kao što sam uvodno rekla, Rusija i Ukrajina su tu veliki značajni proizvođači, oko 30% kada govorimo na svjetskoj razini. E sad, kako mi tu stojimo? Možda čak i ne stojimo loše, budući da smo i izvoznici žitarica, gospođo Blažić. Poremećaj koji je uzrokovan od strane napada Rusije na Ukrajinu je izazvao ogroman globalni poremećaj što se tiče tržišta žitarica i tržišta uljarica. To je iz razloga što je Rusija i Ukrajina, one pokrivaju zaista ogromne izvoz na područja od Dalekog istoka, Bliskog istoka, Kina, čak 30% svih svojih potreba za kukuruzom ostvaruje iz Ukrajine. Suncokretovo ulje, izvoz suncokretovog ulja je između 70 do 80% svjetskog izvoza sa ta dva tržišta. Znači, tu sada dolazi do zaista ogromnih poremećaja. E sad, Hrvatska je u tom, u proizvodnji pšenice, kukuruza, soje, suncokreta, znači baš ovih osnovnih poljoprivrednih proizvoda, više puta samodostatna i niz godina rastemo u proizvodnji i što se tiče poljoprivrednih površina, što se tiče samih rezultata u proizvodnji, jer su naši poljoprivredni proizvođači tu postali dosta konkurentni, prinosi su na nivou evropskih prinosa, pa čak naši najbolji proizvođači tu postižu rezultate i baš u proizvodnji suncokreta čak i iznad prosjeka najboljih evropskih zemalja. I mi tu možemo ostvariti visoku konkurentnost i mi tu puno izvozimo. Mi izvozimo, mislim, to su naši najznačajniji izvozni proizvodi. Pšenica, kukuruz, soja. Među pet prvih izvoznih proizvoda u prehrambenom tom dijelu su ta tri proizvoda. Da samo dotaknemo te primjere, neke zemlje su sad doista, kada govorimo o žitaricama, u nemilosti, recimo Libanom, to sam se evo iznenadila, 80% dakle pšenice uvoze i zemlje u Bliskom istoku. Gospodine Kopović, da li ima potrebe u ovom trenutku, ako smo samodostatni, znači ne moramo smanjivati izvoz i tu raditi nekakve zalihe za sebe? Pa Hrvatska je prošle godine proizvela oko 1.150.000, bliže čak 1.200.000 tona. Mi za Hrvatsku trebamo otprilike 430.000-450.000 tona godišnje. Tako da mi većinu pšenice, govorimo samo o pšenici, a sve ukupno žitarice oko 3.300.000 tona, sve ukupno. Tako da mi većinu svoje proizvodnje izvezemo. Ono što je ograničavajući faktor u Republici Hrvatskoj su skladišni kapaciteti. Mi nemamo dovoljno svojih skladišnih kapaciteta. To je u smislu zaliha. U smislu zalihe, jer mi uglavnom u 6. i 7. mjesecu, kad ta pšenica izlazi sa naših žitnih polja, direktno sa kamionima i direktno sa vlakovima odlazi van Hrvatske. To je onaj naš koji je generalni problem, a kasnije uvozimo proizvode. Gotove proizvode. I tu je ono s čemu moramo raditi u idućoj perspektivi vrlo brzo, da jačamo
prerađivačke kapacitete i jačamo skladišne kapacitete. S obzirom da se to sad poremetilo i da će nedostajati mnogim zemljama pšenice, treba li u Hrvatskoj raditi planove za pojačanu sjetvu? Je li sad to, dakle, šansa za jači izvoz? Imamo li uopće, mislim, ljude za to? Mi smo u ove jeseni zasadili negdje oko 6% više pšenice, što je opet jako dobro. Vidjet ćemo kako će biti ovaj malo krizno sušni period, bio vrlo kratki period. Nadamo se da neće puno utjecati na žetvu, još je dugo do početka 7. mjeseca. Međutim, ne trebamo tu neke velike strahove raditi. Mi smo, kao što je gospođa Blažić napomenula na uvodu, mi smo više nego samodostatni nekoliko puta. I ono, napominjem i dalje, moramo raditi na skladišnim preradbenim kapacitetima da što više toga ostane u Hrvatskom, da što više pojačamo onim sektorima koji su nam u većem problemu, a to su stočarski sektori prije svega. Da se još malo zadržim na žitaricama. Ok, smo sa pšenicom, s kukuruzom, sa sojom. Zašto onda ti proizvodi poskupljuju? Evo, pekari isto najavljuju da moraju dizati svoje cijene. To su proizvodi koji su vezani uz burzovne cijene. Mislim, tu uopće nema dileme. Mi smo na otvorenom tržištu, mi smo zajedničko tržište Europske unije i cijene se formiraju prema cijenama koje se danas nalaze na burzama diljem svijeta. Jel to, bez obzira se radi o Frankfurtu, Chicagu ili Budimpešti, teško bi bilo sada reći da naši proizvođači koji su isto tako imali i visoke troškove i to, da oni bi sada, zbog toga što mi imamo višak proizvoda, mislim, imali niže cijene. Mislim, oni prodaju po cijenama koji su tog časa na svjetskim burzama, kakav je otkup. Ali što je istina, da mi prodajemo možda i naši proizvođači u momentu kad su cijene, znači odmah nakon žetve, kad su te cijene nešto niže. Da se ti proizvodi čuvaju u domaćim silosima, da se prerađuju, mi bi tu imali naravno znatno veću vrijednost ukupne poljoprivredne proizvodnje. Malo bi samo da pojasnimo oko tih cijena. Ja sam uvodno se fokusirala na rat u Ukrajini i vidimo da je tu opskrba onemogućena zbog blokade crnomorskih luka i tako dalje. I rat je dakle 40 dana. Međutim, mi pratimo rast cijena od valjda unazad godinu dana. Dakle, tu je i pandemija, i inflacija, i jedan cijeli niz poremećaja. Dakle, više faktora zašto cijene rastu, a rastu značajno. Pa prije svega počeli su rasti sa pandemijom cijene u poremećaju u opskrbom i transportu. Tu je bio prvi iskorak transport. I transport je značajno mjeri utječe na cijenu svih poljoprivrednih proizvoda, pogotovo ovih koji su kabastog oblika, koji su velike zapremnine. Zbog toga i zajednička europska poljoprivredna politika daje tendenciju na tome da idemo lokalni, da se kupuje od lokalnog seljaka, da se kratki opskrbni lanci, prvo zbog cijene transporta, a drugo zbog onečišćenja okoliša, to je famozni taj CO2, da se smanjuje u ukupnoj količini CO2, ako vi kupujete od susjeda ili od prvog dobavljača, sigurno će biti manje nego da to isto meso kupujemo iz Argentine. Jasno. Malo bi se sad po namirnicama skoncentrirala, sve poskupilo. Nekako se nešto najviše spominje ulje. Dakle, ulje je značajno poskupilo. Evo, kako, gospođo Blažić, gledate zapravo na ovu evo i nekakvu pojavu panične kupovine, stvaranja zaliha, pa se onda još dodatno poremeti situacija na tržištu? Svi od Europske komisije i Europskog parlamenta i svih analitičara gdje se danas rade zaista mnogobrojni proračuni i uopće predviđanja kako će se dalje kretati proizvodnja, koje su kritične točke, što će se točno desiti, koliko će biti smanjene sada i sjetva, a i žetva u Ukrajini. Sve se računa. Znači, svi rade određene predikcije što će biti ove godine i mislim, svugdje idu na neki način umirujući tonovi da ne treba raditi nikakve takve specijalne zalihe, da Europa ima vrlo jaku poljoprivrednu proizvodnju, da ima dovoljno vlastite hrane, da će Europska unija uspjeti očuvati prehrambenu sigurnost. Mislite da nema smisla raditi nekakve, uvoditi restrikcije? Evo, neke zemlje su to uvodile.
A, znate šta, ljudi su toliko se našli u nesigurnoj situaciji i rat uvijek stvara taj nekakav psihološki pritisak i svi mi pokušavamo na neki način učiniti nešto da za svoju obitelj zaštitimo, pa makar evo stvorili neku zalihu hrane koja bi nam dala neku sigurnost. Ali to zaista nema potrebe, jer ta nestašice nastaju baš zbog toga što se gomilaju zalihe. Ja nisam zaista došla nigdje i niko mi nije rekao da je došao negdje, a da je bilo neka, zna se 10 navečer u 8 sati da je negdje neka polica prazna, ali to je više zbog toga što se više ne može u to doba možda napuniti police, nego zato što nama nedostaje hrane. Panika se stvara nepotrebno, mi zaista nemamo u Hrvatskoj nijedan jedini razlog da bi ostali bilo kojeg proizvoda da bude nestašica. Nećemo biti gladni. I mi smo ipak zaštićeni i tim što smo sastavni dio tog zajedničkog evropskog tržišta, a i naši potencijali za povećanje proizvodnje su relativno dobri. E sad, gospodine Jakopović, mi jesmo u tom jednom nizu neizvjesnosti. Evo, vidjeli smo što nas je snašlo s pandemijom. Međutim, evo, i proizvođači su u velikoj neizvjesnosti. Što je sad, evo, ako promatramo malo sa sjetvom? Dakle, te cijene malo divljaju. Neke cijene su ugovorene. Ne znate kakav će biti, znači, ni urod. Dakle, kakva će ta sjetva biti jesenska? Sad neki prognoziraju, pa govore, evo, klimatske promjene, pa nedovoljno je vlage, pa tako dalje. Kako se proizvođač može zaštititi? Izuzetno teško. Da, vidimo da je teško i sa osiguravajućim društvima u smislu da se nešto dogodi i traži se i zaštita države. Da. Usput budi rečeno, moram spomenuti da ste, zatražili ste i hitnu sjednicu vlade, Hrvatska poljoprivredna komora, imate kakav odgovor? Pa imamo odgovor, evo danas je odmah ministrica povratno javila da će što je moguće prije, vrlo vjerojatno u sljedeći tjedan će biti jedna tematska sjednica vlade, odnosno sastanak s premijerom vezano prije svega uz stočarstvo, zbog toga jer je u ovom trenutku su se stočarski sektori zbog svih tih niza koje ste napomenuli, ulaznih atributa koje ima poljoprivredna proizvodnja, prije svega stočarska, našli u jednom vrlo, ne više izazovnom, obično znamo reći izazovnim trenucima, ali ovo je sad u problemima. Prije svega su dva sektora koji su izuzetno problematična, to je sektor svinjogojaca, koji se malo mrvicu zadnjih par dana popravio, jer je cijena počela rasti svinjetine na domaćem otkupu sa 7 kuna i 30, sad je došla na razinu od 10 do 11 kuna. Govorimo o odraslim svinjama od 120 kg. I mljekarski sektor. Mljekarski sektor je u izuzetno teškoj situaciji. Dobili su prošli mjesec nekih 10 lipa i za četvrti mjesec mi je obećano od najvećih otkupljivača 15 lipa, ali tek sad oni dolaze sa tom poskupljenjem bi došli na razinu otprilike 3 kune na otkupu, a to je 30 lipa, dok u isto vrijeme je u trgovinama cijena u prosjeku išla gore litre mlijeka 3 kune. Dakle, to je veliki gubitak. To je izuzetno veliki gubitak, pogotovo oni koji nemaju dovoljno svoje zemlje, koji nemaju na ulazu dovoljno svoje hrane, a znamo da je gorivo išlo sa prošle godine bilo 3 kune nešto na 9 kuna u ovom trenutku, govorimo o plavim dizelu, energenti su otišli u nebo. Gnojivo je otišlo od 150 do 300% prema gore. Znači svi inputi koji ulaze u tom trenutku, u ovom trenutku u poljoprivrednu proizvodnju su izuzetno visoki i to je izuzetno teško. Ugrubo hoćete ići u vladu s nekim prijedlogom? Pa nekoliko je prijedloga prije svega u kojem smjeru možemo razgovarati. Jedan od osnovnih je kako ublažiti. Mi smo svjesni činjenice da vlada ne može izvući kesu i uvijek dati neki višak sredstava i to bi bilo nerealno očekivati. Dobro, neka to je pomoć rečeno i s ovim PDV-om ne može, dakle neće sa cijene ići dolje, ali se mogu malo amortizirati. Tako je, ali vlada može učiniti neke druge mjere koje mogu pomoći poljoprivrednom sektoru. U konačnici to nije samo pomoć poljoprivrednom sektoru, to je pomoć našim krajnjim potrošačima da neće divljati cijene na policama. To je najviše u ovom trenutku što možemo napraviti je u sektoru energetike, da nam ulazni inputi u
u poljoprivrednoj proizvodnju budu puno manji ili znatno manji, barem u tom segmentu. Posebno ćemo još malo o cijenama. Gospodin Blažić, meso, kada je riječ o žitaricama, smo samodostatni, a kada je riječ o mesu, nismo. A ne. Mi smo, što se tiče žitarica, zaista samodostatni i tu imamo izuzetno velike i dobre izvozne rezultate. A što se tiče mesa, to su zapravo naš najznačajniji izvozni proizvod, uvozni proizvod. Mi uvozimo mesa pa blizu vrijednosti 400 milijuna eura godišnje. A veliki od smo toga potrošači. Pa jesmo, potrošači smo relativno veliki. Na to sam imamo, vidjela oko 50 kg po glavi svinjetina. Da, mislim, mi još uvijek imamo nešto malo manju potrošnju nego što je to na nivou ono Europske unije i to ovisi kako koja zemlja. Naravno, neki više jedu piletine, neki više govedine i to. Ali najveći naš uvozni sektor je još uvijek svinjsko meso. Mi tu, to je zapravo najznačajniji uvozni proizvod u Hrvatskoj iz tog dijela. Koliko smo dobri u izvozu žitarice, uljarice, toliko smo zaista, što se tiče samog mesa, tu najveći dio. Mi smo tu otprilike 70% samodostatni, ovisno naravno u kojoj vrsti. Otprilike 70% vlastite proizvodnje imamo junećeg mesa, govedskog mesa. Piletine smo bili dugo vremena blizu samodostatnosti, sad je i to negdje oko 80%, a sa svinjogojstvom smo oko 50%. A kada govorimo o broju stoke, ona se smanjuje iz godine u godinu? Ne iz godine u godine, nego iz mjeseca u mjesec. Mm-hmm. Naprimjer, u sektoru mljekarstva je u prošlih, danas sam baš gledao podatke dok sam se malo pripremio za ovu emisiju, u prošlih mjesec dana pali smo u kravama, dojljama, 1016 krava imamo unatrag mjesec dana manje. Mm-hmm. Od ukupno 4000 i nešto sitno koliko smo imali prije godinu dana ukupno proizvođača, davatelja mlijeka, sad smo na razini 3370, mm-hmm, nešto tako. Dakle, nije baš poticajni sektor? Ne, mjesečno gubimo u volumenu oko 4% u volumenu predaje mlijeka, tako da smo tu izuzetno loši. To su, razlozi su vrlo šareni, ali prije svega godinama u krivim politikama unazad gledajući i tu je... Da li se to može u krizi popravljati? Evo, bilo je svakakvih ideja, znamo da to nije moguće. Evo, neki su rekli zašto se uvozne, ne znam, stopira i tako dalje. Znamo da smo slobodno tržište, da ljudi biraju, da je cijena važna, da je nerijetko uvozni proizvod jeftiniji nego domaći koji je kvalitetniji. Pa dio smo zajedničke europske tržišta, zajedničke europske poljoprivredne politike i nerealno da se granice zatvore u bilo kojem trenutku. Evo, vidjeli smo primjer sad ovih dana. To je učinila u jednom trenutku Mađarska, u jednom trenutku je napravila Poljska. I sljedeći dan su burze skočile enormno. U jednom trenutku su žitarice došle do 3,10 kune. Sad su se opet malo korigirale na 2,55, 2,60. Čim vi zatvorite granice, svaka zemlja kad bi to učinila, u nekom trenutku cijene bi podivljale. Jer jedna zemlja ima više piletine, druga ima junetine i najedanput bi svi počeli štititi svoje tržište i to nije realno dok smo u zajedničkom okviru. Na ovakav način ipak se može to smatrati, ne da se može smatrati, je. Europa je neto izvoznik hrane i malo prije smo pričali da ne trebamo strahovati da bi bili gladni. E sad, cijene su nešto drugo, ali sve nas ovo upućuje, svakim danom smo sve bolje svjesni da zapravo izuzetna dobra prilika da učinimo sve što je u našim moćima, svaki sa svojeg segmenta, da što više zasadimo, da što više potaknemo samu proizvodnju, što se i počelo događati, ali da počnemo svijesti da moramo što više kupovati domaćih proizvoda. Ja u ovom trenutku pozivam sve naše potrošače da okrenu svaki proizvod, da pogledaju od kud je sirovina, gdje je proizveden taj proizvod, da kupujemo domaće proizvode, pa makar su oni koji postotak skuplji u ovom trenutku, ali dugoročno će oni postati jeftinije ako naši proizvođači ojače. Gospođo Blažić, radilo se i kampanja oko osvještavanja kvalitete namirnica i dalje velikom broju, s obzirom na kupovnu moć, važna cijena.
Međutim, tu sad postoji i cijeli set snalažljivosti koji mali proizvođači i OPG-ovi mogu iskoristiti i način na koji se oglašavaju i reklamiraju. Imali su jednu krizu, dakle pandemija je u tom smislu bila kriza, bili su stali neki opskrbni kanali. Kako procjenjujete da su se snašli mali proizvođači? Naravno, tu uvijek ovisi o pojedinačni slučajevi, ali mi imamo izuzetno dobrih poljoprivrednih proizvođača koji danas su stvarno veliki tržišni proizvođači. Što se tiče malih proizvođača OPG-a, oni koji su rade dosta dobro u tim kratkim lancima opskrbe, bez obzira da se to radi, jer oni prodaju na tržnicama, na kućnom pragu, na sajmovima, na manifestacijama. Tu oni dosta ostvaruju veliki nivo prihoda na takav način. E sad, da bi oni imali mogućnost i pristup većim trgovačkim lancima, ono što mi svi bi željeli da ima u trgovačkim lancima veća količina domaćih roba, i mesa, i mlijeka, i svih ostalih voća, povrća, naši proizvođači tu, ako su mali, ako su ne udruženi, nemaju pristup takvim lancima. To je jednostavno ni turističkim velikim kućama, niti trgovačkim lancima, jer je to vrlo, vrlo teško raditi trgovini sa nekakvih gomilu malih proizvođača. Bez tog udruživanja, koje je zapravo temelj kvalitetne poljoprivredne ponude u velikoj većini evropskih zemalja. Mi i naši proizvođači idu i često gledaju kako to izgleda u Italiji, kako izgleda u Austriji, dive se njihovim rezultatima, a zapravo ti rezultati su u velikoj mjeri rezultat tog udruživanja u proizvođačkoj organizaciji, odnosno neku vrstu da bi zadruga. Jer oni jednostavno ne samo radi njihove cijene, nego radi to da imaju tu ponudu. Da ona bude i dovoljne količine u pravo vrijeme, kvalitetnih proizvoda koji su napravljeni i po zahtjevu te trgovine. Znači, tu nama još, to nam je sigurno jedna od najvećih prilika za rast naše proizvodnje u udruživanju. Ono što se često govori, pa i u ugostiteljstvu, da tu treba unijeti malo više reda. Evo recimo, tržište naravno napravi samo po sebi spontano nekakav red. Međutim, evo recimo ako gledamo tržnice, pa tu ima svega, ima i prekupaca, ima dakle proizvoda koji se nude, ne znam, otkupljeni su na veletržnicama, onda se tu utope ovi mali koji rade kvalitetno, koji nude nešto što je pročišćeno ekološki, ne znam. Treba li, kako procjenjujete vi, gospodine Jakopović, je li tu treba nešto što bi trebao biti nekakav malo nadstandard da napravi reda na tržištu? Pa mi zapravo imamo jako puno nadstandarda. Možda u nekom trenutku imamo i toliko standarda da se potrošači ne snalaze. Mi imamo samo naših oznaka brdo, razno raznih. Oznaka kvalitete. Kad govorimo o oznakama kvalitete. Uvijek svako, ako želi, ako mu kupovna moć to dopušta, naravno pozivamo da kupuje ekološki proizvod. Da ne govorimo o biodinamičkim proizvodima koji su nadstandardni. Ali i veletržnice i tržnice su svakako mjesto gdje osim prekupaca i nakupaca, kojih će uvijek biti, ne možemo mi taj segment jednostavno zanemariti da ne postoji, oni isto traže svoje mjesto pod suncem. Naši kvalitetni proizvođači isto nude svoje kvalitetne proizvode. Ja bih se malo nadovedio na gospođu Blažić. Što se tiče malih, kojih u ovom trenutku ima jako puno u Hrvatskoj, znači mi pričamo 170.000 OPG-ova, od kojih je u sustavu onih OPG-ova otprilike oko 120.000. Svi oni imaju neke tržišne načine na koji prodaju svoj proizvod. Od toga ih je barem 20.000 jako tržišno usmjereno, što znači da imaju jednoga ili više zaposlenih. Znači da se stvarno samo time u životu i bave. Govorimo da to je 20.000 obitelji koji imaju neke svoje zaposlene ljude. Za one male, oni će uvijek naći prostora sa visokom dodanom vrijednošću svojeg primarnog poljoprivrednog proizvoda ili na drugčiji način ne mogu preživjeti. Ono gdje nam fali udruživanje, tu se slažem s gospođom Blažić, su manji do srednji. Jer oni moraju raditi kontinuitet, pogotovo ne znam, u voću, u povrću, gdje moraju ti trgovački lanci, gdje moraju hotelske kuće i lanci kada nabavljati, imati jedan kontinuitet. U ovom trenutku sigurno pozdravljamo mi iz Poljoprivredne komore ovu odluku vlade da smanji sa
13 recimo na 5% za svježe meso, svježe voće i povrće. Zbog čega? To će donijeti pozitivni trend sad u ljetu kad se počinju hotelski lanci puniti. Do sad su sa 13 i 25% mi je bilo jednostavnije ući u unos iz trećih zemalja, ne platiti PDV na ulazu, likvidnosti, ostalo im je više u likvidnosti i obračunati ga tegar u startu i platiti države. E sad kad je samo to 5%, onda će sigurno biti puno im je lakša odluka da kupuju domaće. Tih 5% nije u okretaju toliko puno, to je jedna stvar. A druga stvar, ne trebaju velike količine naručivati, pa imaju od lokalnih dobavljača koji su stabilni, puno sigurniji i svježije namirnice. Mm-hmm. Tako da je to jedna dobra odluka koja će donijeti pozitivno efekat tekar u ljetu. Malo da se osvrnemo, sad se budno pratilo što će se dogoditi nakon što vlada aktivira ove mjere PDV-a. Sad, teško je to uopće upratiti jer dakle, trgovački lanci imaju takvu dinamiku razno raznih popusta na razno razne načine. To je sad sve postalo jako atraktivno i reklamira se. Međutim, nisu, evo barem u našim televizijskim anketama, ljudi nisu oduševljeni očekivali su vjerojatno da će se malo više osjetiti pad cijena. Sad postoji ta teza da će neki iskoristiti situaciju kako ulazimo u eurozonu i u zagrijavanju smo, pa da će se i tu dizati cijene. Ministar Marić je rekao da će aktivirati mehanizme da to se prati, dakle tko neopravdano diže cijene. Guverner je rekao da će to isto tržište regulirati, odite kod onog tko nudi jeftinije. Je li potrebno to pratiti, regulirati? Pa naravno da je potrebno pratiti, ali sama najava da će se smanjiti PDV na hranu, što je čak i dosta visoko smanjenje PDV-a, jer mi smo imali do prije zapravo godinu dana 25%, pa se smanjivalo na 13, sad je na 5. Mi smo ovog cijeli časa... paket proizvoda. Da, svježe. Mislim, svježe sve, meso, mlijeko, već je mlijeko bilo prije i ulja, ali sad je i voće, i povrće, i meso, i samo nisu mliječni proizvodi. Evo, mliječni proizvodi su i dalje na 25%. To je evo, problem osim putra. Putra. Da. Cijeli bijeli program koji svakodnevno koristimo. Tu smo imali već raspravu sa ministrom Marićem. Ne znamo zašto je to tako ostalo. Tu ima prostora još za neko sniženje. Mislim, to je kod trgovine izazvalo taj jedan psihološki utjecaj da su oni krenuli odmah sa smanjenjem tog časa cijena bez obzira da je PDV pao. I to je onaj utjecaj kad se vidi da zapravo inflacija ima dosta puno psiholoških učinaka. Jel? Ali ti silni poremećaj na tržištu hrane gdje se non stop dešavaju razno razni udarci, tu puno ima špekulacija u toj nesigurnosti, u tim promjenama koje se na tržištu javljaju, cijene su počele i dalje rast. Tako da mi sad ovaj čas, mislim, uopće više ne možemo vjerojatno niti izračunati, mislim da ni vlada ne može izračunati, ministarstvo financija, šta tu stvarno se je smanjilo PDV, a šta je stvarno došlo do... jer je došlo zaista do rasta cijena u ovom razdoblju. Mi barem unazad godinu dana dakle, pratimo taj rast. Evo, kako vi ocjenjujete sad trenutačnu situaciju? Imate i graf sa porastom. Upravo sam htjela pokazati ovaj graf. Ne znam da li se vidi. Ovo je praćenje od FAO, svjetske znači organizacije, gdje je prosjek, ova najdeblja crna crta je prosjek unazad 2 godine. Rast prosječne hrane u svijetu je stopa 40. Znači 40. Što je ova gornja linija? Ova gornja je ulje, nažalost. Aha, to je ulje. Ulje je najviše skočilo, to je 200% unazad 2 godine, ali to je čista špekulacija. Rekli bi da u ovom trenutku je to špekulativno i nema osnove za toliko povećanje. To će se iskorigirati. Vidite da ima nekoliko tih amplituda. A dobro, jesmo li mi sad na nekom špicu? Što mi možemo recimo u nastavku ove godine očekivati? Evo kad smo govorili sa stručnjacima ekonomskim, pa su nekako, je tako i ministar Marić rekao da će inflacija najveći skok imati u prvom tromjesečju, pa da će to lagano popuštati prema kraju godine. Nemamo kristalnu kuglu, naravno, za sve ove stvari, ratna zbivanja i pandemijska. Ali... Naravno da nemamo, ako se smiri situacija u Ukrajini koja psihološki jako puno utječe na formiranje tih osnovnih poljoprivrednih, odnosno primarnih proizvoda,
Mislimo da trend se neće okretati, ali to je jako teško u ovom trenutku prognozirati. Sigurno će ići gore meso i mesni proizvodi koji su bili do nedugo na povijesno niskim razinama i ne možemo više očekivati da će meso u trgovinama biti 16,90 ili 19,90, pogotovo kvalitetno meso. Nije jednostavno realno ili mlijeko da bude na 3,90 kuna. Nemoguće znači, poskupljenje je nakon Uskrsa. Pa ne želimo plašiti naše potrošače s time, ali činjenica da taj dio iz stočarskog mora se poravnati sa ratarskim kulturama, odnosno za oni inpute koji se događaju u stočarskoj proizvodnji, da će se morati poravnati i ti stočarski proizvodi sa cijenama i to je činjenica i koja nas sigurno očekuje u bližoj budućnosti. Pa vidimo trendove u Evropskoj uniji da meso je počelo značajnije rasti od početka ove godine. Mislim, prošle godine vam je FAO gotovo svaki mjesec davao prognoze da će se smirivati taj rast cijena, jer je već prošle godine bio iznimno veliki rast cijena koji je uzrokovan raznim uzrocima koji su bili nevezani uz ova ratna zbivanja, pa između ostalog i klimatskim promjenama, pa tom ogromnom potrošnjom koja iz Kine ide. Tako da, i naravno ove pandemije. Tako da, stalno su ta očekivanja da će se zaustaviti rast cijene, ali za sada je tako. Da, i predviđanja sad, da prva polovina ove godine teško, da bi onda možda u drugoj polovini došlo do nekog smirivanja. I naravno pogađa različito zemlje s obzirom na standard i na kupovnu moć. Mi svega. Smo tu među najpogođenijima. Pa dosta visoko je u našoj košarici, je dosta visoko taj dio koji se odnosi na hranu. On je negdje blizu 30% ili tu negdje sad naši stručnjaki, s obzirom da nam je plaća prosječna rasla prošle godine, značajnije se nešto je palo, ali očekujemo s obzirom na sve skupa koliko je zadnjim 2-3 mjeseca rast hrane, da će i opet taj dio prebaciti 30% naše košarice. Nismo se osvrnuli na voće. Evo, prema najnovijim podacima Državnog zavoda za statistiku, lani je u Hrvatskoj pala proizvodnja svih vrsta voća, osim ovo na jugu, mandarine i lubenice. Dakle, klimatske promjene velik problem za voćare. Mrazevi proljetni su izuzetno veliki problem za voćare. Evo, sad smo imali snijeg. Pa jesmo, ali dobro, taj neće toliko utjecati, jer relativno rani, barem ne u ove jabuke i ovaj dio priče koji još nije počeo cvasti. Ne znam kako su prošli bajami i bademi na jugu, ali toliko neće tu još utjecati. Nama su problematični kasni mrazevi i oni unazad 2-3 godine su strahovito loše utjecali na voćarsku proizvodnju i zbog toga je toliki pad voćarske proizvodnje u Hrvatskoj prije svega. A mogu samo se nadovezati. Mislim, ja sam gledala kad su objavljeni podaci za voće i povrće sada. Nama je zapravo prošla godina bila jedna prosječna proizvodnja u proizvodnji voća i povrća. Mislim, kad gledam 10-godišnji period, to je bila otprilike nekakva srednja razina proizvodnje svih gotovo kultura. Jako malo je tu bilo odstupanja, tako da ne bismo, mislim, ali ono što moramo isto tako znati, da naše ulaganje u voćarstvo i u povrtlarstvo je relativno nisko i da je tehnička opremljenost tih gospodarstava relativno niska i da zbog toga oni jako utječe na njih baš te veliki klimatski ekstremi. Mm-hmm. I kad, u smislu da nemaju zaštitne mehanizme. Nemaju dovoljno zaštitnih. Od tih mreža protiv tuče, obrane od tih antifrost sustava. Danas postoje zaista najrazličitije tehnološka rješenja koja omogućuju da se ta proizvodnja malo zaštiti od tih udara. Mi to još uvijek imamo relativno malo i zato imamo takve oscilacije iz proizvodnje. Iz godine u godinu baš imamo jako velike razlike. Mislim, imamo proizvodnju jabuka od 30-35 tisuća tona pa do 110 tisuća tona jednu godinu, recimo. A koji su neki dobri primjeri prakse iz inozemstva, dakle ta zaštitna oprema što spominjete, to mislim košta? Postoje li nekakvi sustavi, poticaj gdje država to financira, ne znam? Pa imamo različiti primjer u različitim državama. Ono što je pozitivno, a sad ću se vratiti na Hrvatsku, u ovom trenutku što se događa
događa u Hrvatskoj, počeli smo iskorištavati geotermalne izvore, prije svega za proizvodnju energije, ali na izlazu iz te centrale, znači ako vi imamo sad, prva je napravljena tu kod Bjelovara, druga se radi kod Varaždina, treća je opet unutar Bjelovara, po Slavoniji se rade. Znači vi kad morate tu svu vodu vrelu, odnosno oko 80-90 stupnjeva, vratiti opet u podzemne bazene, tih 85 ili 90 stupnjeva je fenomenalna temperatura da ju pustite kroz toplovode za zagrijavanje staklenika i plastenika. Mm-hmm. I ako uspijemo to sve to govoriti na čijem smo tragu da iz ruralnog razvoja se uspio isfinancirati ti toplovodi, to znači gotovo besplatna energija za zagrijavanje staklenika i plastenika i to bi u tom trenutku značilo jako puno za rast prije svega povrćarske proizvodnje u Republici Hrvatskoj. Mi ćemo sada napraviti jednu mini pauzu pa ćemo u samoj završnici još malo promotriti kako bi trebalo djelovati motivacijski i kako bi trebalo zapravo iskoristiti više vlastite resurse i snaći se u ovoj kriznoj situaciji gdje su poremećaji u opskrbi hranom. Vraćamo se za jedan minut. Gospođom Blažić i gospodinom Jakopovićem nastavljamo razgovor. Samo bi se još malo dotaknula ovog domaćeg i uvoznog. Znamo svi, sad ne znam da li je ta osviještenost dovoljna u Hrvatskoj kada govorimo o toj kvaliteti hrane, dakle jabuka koja putuje dugo i stoji u hladnjači, nije isto što i jabuka koju dakle distribuiraju OPG-ovi. Je, samo kad i ova tu sad stoji već par mjeseci u hladnjači. Pitanje je uvijek, naravno, u kolikoj mjeri imamo još domaćih proizvoda. Sad, recimo, početkom ljeta, oni koji u jesen su u punom rodu. To ovisi, a ovisi naravno i o cijeni koja je moguće naći. Nekad su zaista viškovi. U nekim zemljama Evropske unije, pa to recimo sad Poljska, moglo bi se desiti, koja je imala veliki izvoz u Rusiju, da se ti viškovi preliju na naše tržište. Uh-huh. I između ostalog, naravno i na sva neka druga tržišta, Poljaci će tražiti i vjerojatno će to biti po nešto nižim cijenama. Tu bi naši recimo proizvođači, voćari ovog časa mogli biti ugroženi. Jer nije sad samo da će nastupiti da ćemo imati negdje manjkove proizvoda, negdje će biti viškova proizvoda. Mm-hmm. Mogli bi imati viška voća, a mogli bi više izvoziti žitarice, recimo. Da, moglo bi nam se desiti sada da budu određeni proizvodi koji su imali plasman veliki na rusko tržište, da oni će tražiti plasman na ostalim europskim tržištima. Mm-hmm. Pa to su recimo i vino, i sirevi i tako dalje. Gdje bi se zaista moglo desiti da naši proizvođači budu ugroženi tom konkurencijom iz uvoza, a da potrošač možda će imati proizvod koji je nešto povoljniji. Uh-huh. A gospodine Popović, kako vi gledate to kanaliziranje zbog dakle, rata u Ukrajini sa uvozom i izvozom? Pa djelomično se slažem s gospođom Blažić, mada mislim da mi moramo sad ovu paradigmu koja nam je godinama da poljoprivredni proizvođači samo dobivaju potpore, a imamo pad poljoprivredne proizvodnje, da se sad to malo okrene i u svijesti i u samim načinima iskorištavanja suporta, odnosno potpora, odnosno mjera koje dolaze iz zajedničke poljoprivredne politike, kako evropskih, tako i ovih naših iz nacionalnih programa, mada iz nacionalnih uglavnom samo gasimo vatru, najčešće pogotovo zadnje dvije godine. Prije svega te mjere moraju biti tržišno učinkovitije, tržišno usmjerene, da budu u funkciji konkurentnije proizvodnje. I to je ono na čemu moramo i mi kao Poljoprivredna komora inzistiramo najčešće kod tih sastanaka kad smo sa ministricom ili u vladi Republike Hrvatske. Ajmo to tržišno usmjeriti. Dajte ljudima ono što zapravo daje veću dodanu vrijednost, jer u toku ove emisije smo se svega dotaknuli da imamo zapravo osnovnih primarnih poljoprivrednih proizvoda, imamo u dovoljnoj mjeri. E sad samo treba stvoriti
višak vrijednosti, stvoriti prave kvalitetne mjere, na koji način to postaviti, na koji način tu energetiku staviti u funkciju, ne da se dogodi ovo što nam se dogodilo sad u zadnja tri dana, da je Fond za zaštitu i HROTE okrenuo mjere koje nemaju smisla sa politikom ili u konačnici. Zašto te mjere postoje ako nisu u funkciji pojeftinjenja životnog standarda hrvatskog građanina. Mm-hmm. E sad, da ne govorimo samo o sustavu, već malo i o pojedincu, opet se nastavljam na onu temu pandemijsku, kako se snaći. I poljoprivreda i dakle proizvodnja hrane, pa kao i neke druge djelatnosti, sve to ne može ostati u onim tradicionalnim osnovama kao što je bilo i prije. Dakle, treba se i snaći na tržištu. Jesu li tu naše generacije dobre? Tu je i mlađih, tu je i starijih. Pa naši proizvođači su recimo u doba kad se baš bilo ona prvi oni mjeseci pandemije, kad je bilo dosta veliko zatvaranje. Neki su i propali. Pa jesu, ali ima i veliki broj njih koji su jako brzo se okrenuli. Mislim, to su naročito mladi proizvođači gdje su oni putem s raznih web tražilica i putem prodaje internetom radili dostave u gradove. Online tržnice. Da, vrlo brzo su se povezali sa potrošačima i svoje proizvode su isporučivali. Recimo, to je kod povrća malo jednostavnije zbog toga što je to proizvodnja koja je moguće brzo napraviti, ciklusi su brzi, jel? Za razliku od voćarstva i tu zaista, mislim, trajni nasadi treba 3, 4, 5 godina da dođe u neki rod. Znači, oni su se, recimo, ti mladi baš su bili vrlo učinkoviti u tom povezivanju sa potrošnjom jer su prodavali svoje proizvode na jedan, to je inovativniji način. Naši proizvođači naravno prodaju i putem raznih mljekomata, jajomata, nalaze se načine da se bliže pristupi tom potrošaču, da ti kratki lanci opskrbe o kojima svi govorimo baš radi toga što su oni prihvatljivi i za jednu i za drugu stranu, nema puno posrednika, nema puno troškova, ali oni nisu za jednu veliku poljoprivrednu proizvodnju efikasni toliko. Jasno. Jel? E sad, gospodine Jakopović, je li biti poljoprivrednik poželjno zanimanje u Hrvatskoj? Pa unazad, ne znam koliko godina, nije sigurno bilo, ali ja smatram da u poljoprivreda nije više samo poljoprivrednik biti, to je poljogospodarstvenik. Jel, poljoprivreda je gospodarska grana kao i svaka druga. Imamo uspješnih poljoprivrednika, imamo manje uspješnih poljoprivrednika, imamo uspješnih nekih drugih struka, a imamo i manje uspješnih u svakoj struci. Tako da je u ovom trenutku ima izuzetno velika paleta mjera i potpora i inputa u poljoprivredu. E sad, to je ono što smo se sad malo dotaknuli, naša generacijska obnova. Mi moramo to naše selo, odnosno naše nosioce poljoprivrednih gospodarstava malo pomladiti. Ne malo, nego značajno. Koliko imamo površina koje nisu obrađene? Pa nije čak niti, imamo dosta poljoprivrednih površina koje nisu obrađene, ali se iz dana u dan počele su se obrađivati, čistiti. Slavonije, Zagorje, Međimurje. Ja dnevno prolazim i vidimo, mi smo pozvali ispred komore, Kopa je pozvala unutar ispred Europe da se sve što je god moguće stavi u funkciju poljoprivredne proizvodnje. Tada su se poljoprivredne površine počele lagano čistiti. Ali opet po drugoj strani sad nemate kud s tim otpadom, pa ljudi pale umjesto da opet ide u funkciju energetike. Sve je to multidisciplinarno i povezano. Nažalost, ono što sam počeo pričati, prosječna dob, gospođa Blažić često priča o tome, nam je izuzetno visoka. Mi imamo prosječnu dob blizu 60 godina poljoprivrednog hrvatskog gospodarstvenika i to se mora mijenjati. U sljedećih 10 do 15 godina ti svi ljudi idu u mirovinu. A imamo samo 10 ili 11% u ovom trenutku mladih. Mi moramo izuzetno puno uložiti u mlade. Oni će, ako će vidjeti ekonomsku isplativost, mladi će ići na selo, vraćati se. Imamo jednu novu tezu novog poljoprivrednika. Ne samo mladog poljoprivrednika, nego i novog poljoprivrednika. I to se počelo događati. Ali, nažalost, to se događa samo sa osobama koje su financijski situirane, pa odlaze iz gradova. Jednostavno im je dosta takvog načina života,
pa odlaze na selo, kupuju ruralne kuće, kupuju zapuštena poljoprivredna. Prirodni život. Tako je, prirodni život i bave se i sa jednom specifičnom granom koju smatraju u tom trenutku da im je naj prihvatljivija u tom trenutku. Ali koja paleta načina da se popularizira poljoprivreda postoji? Dakle, kako to promovirati? Vi ste pitali koliko je to isplativo. Mislim, i tu je zapravo to poljoprivreda i to je povezano najviše sa tim zašto poljoprivrednici dobijaju subvencije. Jer poljoprivredni dohodak je na nivou Europske unije, ne govorimo samo o Hrvatskoj, otprilike 30% niži od dohodka koji ostvaruje se u drugim djelatnostima. I poljoprivredni proizvođači da bi ostali u proizvodnji hrane, da bi bili ti koji čuvaju ruralni prostor, jer mi njima dajemo i rentu za čuvanje ruralnih prostora, inače bi ti prostori ostali prazni, oni dobijaju te subvencije. Mi stalno imamo ko potrošači možda taj negativni odnos prema tome zašto se dobijaju subvencije. Često to i ekonomski analitičari, to je protivno liberalnim kapitalizmu i načinu na koji se posluje. Poljoprivreda je stvarno specifična djelatnost i da bi se ona bila i održiva, da bi ona išla i u ekološkom smjeru i održavanju te socijalnog života na tom prostoru i da bi ostvarivali dohodak koji njima omogućuje nekakav sretan i zadovoljan život, oni moraju, zato dobijaju potice, a da s druge strane mi kao potrošači imamo hranu koja nije preskupa. I možda znači, da se nešto amortizira ako to nije ciljano na to, na ove gubitke govorimo. I to su razlozi zbog čega se ulaže toliko u poljoprivredu. Prije je Europska unija 50% svog zajedničkog proračuna usmjeravala u poljoprivredne politike, danas je to otprilike 30%, ali to su još uvijek dosta visoki iznosi i na neki način i kroz subvencije i kroz mogućnost da tamo žive isto kvalitetno, znači ulaže se i u taj ruralni prostor, u infrastrukturu u ruralnom prostoru. Niko neće ići negdje gdje nema ni struje, ni vode, ni interneta i ne znam čega. Znači, to je sve na neki način. Kroz tu zajedničku poljoprivrednu politiku mi jako puno dobijamo mogućnosti da poljoprivredu učinimo atraktivnijem za naše i poljoprivredne proizvođače, ali i neke druge koji bi možda željeli ući u poljoprivredu. E sad, prvih 7 godina nam je prošlo, vidimo da rastemo, vidimo da smo se malo bolje prilagodili, ali još imamo jako puno posla. U samoj završnici, evo, gospodine Kopović, gdje smo mi tu najviše napravili, a koje su to možda evo točke na kojima treba raditi kada govorimo o poljoprivrednoj proizvodnji? Tko je sad u najvećoj nemilosti uslijed cijele ove krize? Ono što je i analiza Svjetske banke pokazala, sad koja se radila prije strategije poljoprivrede nove, je pokazalo da su najviše profitirali zapravo mikro subjekti koji su radili nekakve dopunske djelatnosti. Znači, vrlo male OPG-ovi koji su prerađivali svoje dopunske djelatnosti, oni su najbrže rasli i izuzetno veliki sustavi. Najveći gubitaši ovog prvog sedmogodišnjeg perioda su zapravo srednja obiteljska gospodarstva, ne samo obiteljska, nego i obrti i tvrtke, koje su zapravo ostale negdje u sredini. Nisu ni velike, nisu ni male, trebaju support, ne prerađaju same, ostali su na razini primarne proizvodnje, nisu se udruživali i oni su najveći gubitaši, odnosno vrlo teško su se u pojedine mjere uključivali i nisu, ne da nisu rasli, praktički su zaostajali malo. No, moram napomenuti da smo mi zapravo prve 2-3 godine ovog sedmogodišnjeg perioda jako malo iskoristili. Učili smo se, mučili smo se dok smo malo pokrenuli. Zapravo sad smo zadnje 3-4 godine naučili kako koristiti te fondove, a sad već je Europa nam polako rekla, aj sad imamo više socijalizaciju, mi smo svoje infrastrukturu izgradili, e sad tu je uvijek razlika kad pregovaramo u Briselu između zapadnih i istočnih zemalja, kad istok još uvijek nije izgrađen, starosna struktura, opreme, traktora, mehanizacije, štala, farmi nam je izuzetno stara i tu nam fali novaca i fali nam još jedna ili dva sedmogodišnja programa da se mi izgradimo, da budemo u istom
razini sa Njemačkom, Nizozemskom, Francuskom ili nekim ostalim starim zemljama. Dobro, evo zaključit ću da dakle, i ova kriza je šansa da dignemo naše domaće resurse i silom neprilika ćemo morat, možda i ubrzanije. Pratit ćemo kako će proteći vaš sastanak s vladom gdje ćete iznijet, vjerujem, i velik dio ovih problema o kojima smo večeras govorili. Dragi gosti, hvala vam na ovom razgovoru izvan okvira. Hvala vam na poziv. Hvala vama. Cijeni gledatelji, hvala na povjerenju i praćanju. Vidimo se u ovom formatu idućeg ponedjeljka. Laku noć.